Molim vas, vratite se ovamo! Molim vas, vratite se, ne možete sami otići. Budite ljubavni, vratite se. Ukoliko se ne vratite, morat ćemo svi zbog vas napustiti. Budite ljubavni, vratite se. Ne možemo se učiti četiri se ne vratite. Hoćete doći bliže, molim vas, dođite bliže da se dogovorimo kako ćemo ovo odrediti na stup. Hajde, dođite. Ne možete samostalno obilati tvrđave. To vas priđite kako ste podijeli. Nekako ćemo se podijeliti. Ne možete biti. Na ovu livadu sam došao prvi put negdje prije godinu dana, ali možda točno prije godinu dana. Ušli smo radi mjerenja građevina, pripremili smo se gledajući te neke karte, karte grada i karte bivše vojne zone, na kojima je ovo bio skroz prazan, bijeli prostor bez ičega. Osjećao sam se privilegirano što sam uopće imao prilike tu ne ići na tu livadu. Proganja me da je prenesen drugima koji ne mogu ovdje ući. Muzil. Htio bi da mogu opisati taj osjećaj na ovom prostoru. Ne, htio bi da se to mogu izraziti, sad to je... Trguje se nekako s tim mjestom. Kao trguje se s nečim što se ne može ni opisati. To je neka bol. Ne znam. To je možda ta bol radi koje moramo ovo snimati. Da se makneš od svega kad tu dođeš. A volio bi da se vidi. Ne znam, širina.
Mislim, ta širina je u meni neki oslobađajući osjećaj, neke slobode. Kao prvi opipljivi razlog snimanja ovog filma je bio taj pojam ljepote. Kao kako snimiti tu ljepotu tog mjesta. A onda kao kopajući po tim elementima shvatiš da ta ljepota nije, mislim, nije vizualna. Ljepota je u tom osjećaju prostranstva.